Hvala vam predsjedniče. Poštovani potpredsjedniče Vlade, gospodine Bačiću, do sada je provedeno oko 4200 nekonstrukcijskih obnova za gotovo 600 konstrukcijskih obnova. Su radovi u tijeku, oni su trebali doduše već biti gotovi, ali očigledno kasne i tu prepoznajete taj problem operative koju imamo i kompliciranu javnu nabavu i dobro je da se ovim zakonom nude rješenja. Nekako u oči najviše pada model samoobnove koji je jedan od 11 modela koji predlažete. Ja bih se više željela orijentirati na model koji sam zagovarala, koji vidim da se našao također u vašem prijedlogu, a to je dodjela novčanih sredstava obiteljima koje su ostale bez svojih kuća da mogu kupiti kuću ili stan na području županije iz koje dolaze, čime čuvamo i tu koheziju da nam stanovništvo ostane, da ne ode negdje dalje. Da li imate podatak koliko obitelji je zainteresirano za takav vid stambenog zbrinjavanja? Izvolite odgovor. Zahvaljujem kolegice Petir. Ovaj prijedlog, jedan od 11 modela stambenog zbrinjavanja, i kao što ste vi rekli, na njemu ste i ranije predlagali. Nakon što zakon bude usvojen, ja se nadam u petak, zadužen je državni tajnik, on će u idućih tjedan dana, nakon toga u Sisačko-moslavačkoj županiji, zajedno sa gradonačelnicima, županom i načelnicima, predstavite ovaj zakon, potaknuti ih i na ovaj model kojega ste vi govorili i na model da ih preselimo u stanove koje će APN i kuće u međuvremenu kupiti i na model kojega smo rekli da oni naprave svoje stambeno zbrinjavanje na način da postanu vlasnici neke nove nekretnine, ali da onu nekretninu koju su živjeli predadu u vlasništvo Republike Hrvatske. To ćemo znati evo nakon ovog sastanka i nakon te ankete i kampanje koju ćemo na području Sisačko-moslavačke županije provesti. Hvala.